Tanja će me ubiti, neće Tanja biti zadovoljna. Ovo je jedna djevojčica, mala curica moja, no tu... Od curica kada je dečko ima. A nije li mi curica? Jedna što je maza, bit će velika maza. Drogo curica. Kamericu grizi, vidim ga, vidim. Ovaj. Čisto je li slijepo? Duža kako?
Debeli, ti ćeš s menom spavati. Kod mene će on spavati. Se udomaćila. Ko to sad došao tu? Uvaš je mala Ćurića. Mala Ćurića Pava. Pava. Dobro jutro. Ovo je maza jebati. A? Gdje je agresija? Gradu pa si. Nisam ja agresivac, ja sam ti maza. O, pa mi ćemo to morati izmijeniti. Drago, pa ti si kupio kao prav. Da, imam je već godinu, dvije godine. Gdje će Mali Ćuriću? Mali Ćurića. Strašan. Jesi ti Burek doma? Jesam, ovdje. Ne ovdje. I moja pjesma. Daj, ne vezi. Evo je ovdje. To je knjiga o povijesti noći vještice. Andor. Ja, Tanja će me ubiti, neće Tanja biti zadovoljna. Ovo je jedna djevojčica, mala Ćurića, moja nova Ćurića. Ćurića kada je dečko je. A nije ali ne Ćurića. Jednožda mnogo Ćurića. Mnogo Ćurića.